Vi ste uz SBS Creation. Za još odličnih priča, sbs.au/creation. Hrvatske rukometašice završile natjecanje na europskom prvenstvu u prvoj fazi. Dvojica nogometnih sudaca pod suspenzijom HNS-a. Počinje još jedna tradicionalna zagrebačka zlatna pirueta. Za SBS radio javlja Željko Kovačević. Izgubivši od reprezentacije Švicarske 26-22 u posljednjoj utakmici skupine D europskog prvenstva, odigrane u Bazelu i izabranice Ivice Obrvana završile su nastup na tom natjecanju. Slabo su hrvatske rukometašice pokazale već u susretu s Farskim otocima, koji je završio podjelom bodova. Izbornik Obrvan. Pa ova ekipa je minimalan broj treninga zajedno. Dakle, ušle su neke mlađe igračice, ušle su neke igračice koje se vraćaju nakon težih povreda, kao što je Tina Barišić. Ušla je Kristina Prkači nakon izvjesnog perioda što nije trenirala. Mi u ovom trenutku nemamo boljih igračica, možda pokoja zamjena bi se mogla naći ova za ovu. To je jedan bazen iz kojeg vi možete zagrebati i kada bi ova ekipa imala određen broj treninga kao u nekom klubskom programu par mjeseci, sigurno da bi igrala još kvalitetniji rukomet. Ne briljira u posljednje vrijeme ni muška rukometna reprezentacija, no barem se možemo sjetiti sjajnih dana hrvatskog rukometa. Europska rukometna organizacija EHF 14. prosinca organizira veliku svečanost u Beču, gdje će se primati nove rukometašice i rukometaši u kuću slavnih. Od hrvatskih rukometaša tu će čast dobiti Igor Vori i Ivan Čupić. U karijeri je danas 44-godišnji Igor Vori osvojio olimpijsku zlatnu medalju 2004. godine u Ateni i olimpijsku broncu 2012. u Londonu. Na svjetskim prvenstvima Vori je s Hrvatskom osvojio jedno zlato, dva srebra i jednu broncu, dok na europskim prvenstvima dva srebra i jednu broncu. S Hamburgom je Vori bio europski klubski prvak, a trenutačno je trener Sesveta. Ivan Čupić je tijekom karijere osvojio olimpijsku broncu 2012. u Londonu, na svjetskim prvenstvima je s Hrvatskom osvojio srebro i broncu, dok se europskih prvenstava pamti dva srebra i dvije bronce. Na temelju dviju prijava Komisije nogometnih sudaca Hrvatski nogometni savez pokrenuo je disciplinski postupak protiv suca Tonija Dadića te kontrolora suđenja Brune Marića zbog prekršaja protiv kodeksa ponašanja nogometnih djelatnika, objavio je HNS. Dadić, perspektivni 27-godišnji sudac, pisao je kako bi se vozio članovima navijačke skupine Hajduka Torcidom, a Marić je na Instagramu objavio kako su članovi udruge Naš Hajduk teret demokracije i dno dna. Od 5. do 7. prosinca zagrebačka će publika uživati u izvedbama najboljih svjetskih klizačica i klizača na 56. izdanju Zlatne piruete, a Velesajmsko klizalište ponovo će se pretvoriti u ledenu bajku. Jedina predstavnica na 56. Zlatnoj pirueti je Hana Cvijanović. Pa konkurencija je sjajna, kao i uvijek. Tu su Amerikanke, Brady Tennell, Alyssa Liu, one se obje vraćaju. Alyssa je bila prekinula karijeru, Brady je bila ozlijeđena cijelu prošlu sezonu, tako da su ono isto povratnice, recimo tako. Nažalost, Belgijanka Luna Hendricks, koja je svakako bila veliki favorit, neće doći, ali tu su sjajni dečki, Aleksandar Selevko iz Estonije, Nika Egadze, Gruzijac, stvarno, konkurencija je kao i uvijek sjajna. Rekla je Cvijanović. Kliknite like, podijelite, pratite SBS Creation na Facebooku.